Nova Gradiška drugi je grad po veličini u Brodsko-posavskoj županiji. Grad je nastao polovicom 18. stoljeća u doba carice Marije Terezije, što je ostavilo tragove kasnog baroka na trgovima i ulicama. Središnji dio jezgre krasi trg kralja Tomislava i park koji je oblikovan po uzoru na francuske perivoje s pravilnom mrežom staza. Početkom 20. stoljeća njegov je izgled dotjeran u stilu engleskog parka. Takav izgled zadržao je sve do danas. U krošnji jednog starog stabla svoj su mirni kutak pronašle i ove sove, premda su bojom vrlo slične kori debla. Uspjeli smo ih prebrojati čak 15. A ispod krošnji nalazi se vodoskok Tri Gracije iz 1978. prepoznatljiv simbol grada. Osim šarolikih atrakcija poput 2 km duge šetnice, smještene duž potoka Šumetlica, kojima privlači putnike i namjernike, Nova Gradiška nastoji i svojim stanovnicima život učiniti ugodnijim poboljšanjem energetske učinkovitosti. Grad Nova Gradiška je 2019. godine zajedno sa partnerskim gradom Šapcom kandidirao i dobio veliki projekt Biosola vrijednosti oko 980.000 eura. Mi ono što smo se odlučili izgraditi jednu veliku fotonaponsku elektranu od pola megavata, koji nam je bio cilj da točno 10 zgrada u vlasništvu grada Nove Gradiške, riječ je o društvenoj infrastrukturi, riječ je o vrtićima, domovima i svim onim zgradama koje su u vlasništvu grada, da praktično anuliramo tu struju. To smo uspjeli. Čak proizvodimo i više, a onda radimo taj višak, upredjeljujemo, odnosno usmjeravamo za javnu rasvjetu. Projekt Biosol trajao je do kraja 2021. a financiran je iz Interreg IPA programa prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija. Europski fond za regionalni razvoj i IPA fondovi sufinancirali su ga s 85%, a s ostatkom Ministarstvo regionalnog razvoja i sama Nova Gradiška. Spomenuta solarna elektrana nalazi se u industrijskoj zoni. Mogu vam dati podatak, znači da projektirana snaga elektrane u industrijskoj zoni je da proizvodi godišnje između 500 do 600 tisuća kWh električne energije. Elektrana ima čak 1472 fotonaponska modula, raspoređena u 3 grupe po 10 redova, a iz elektrane električnom se energijom napaja i ovih 17 LED lampi. Osim tog projekta proveli smo i projekt modernizacije javne rasvjete, gdje smo zapravo sva postojeća rasvjetna tijela u kojima su živine i natrijeve žarulje zamijenili sa LED rasvjetnim tijelima. To je projekt bio vrijednosti otprilike 6 milijuna kuna. Time su računi za struju smanjeni za 60%. Zanimljivo je da su prve električne žarulje na ulicama Nove Gradiške zasvijetlile još davne 1913. Dodajmo da je u sklopu projekta Biosol izrađena i energetska strategija, te je osmišljeno takozvano solarno stablo. Solarno drvo znači, osim što estetski može se reći da ukrašava ovaj središnji dio grada, nalazi se ispred gradske uprave. Znači ono pretvara sunčevu energiju i električnu energiju putem tih 18 listova koji su zapravo fotonaponski moduli i koji omogućuju našim građanima i posjetiteljima Nove Gradiške da koriste tu električnu energiju za punjenje svojih elektroničkih uređaja, mobitela, tableta, električnih romobila i drugih uređaja putem 6 USB priključaka i 6 šuko utičnica snage 230 volti. Prije provođenja projekta Biosol najprije je 13 zgrada u vlasništvu grada energetski obnovljeno. U to je uloženo 11 milijuna kuna, odnosno više od 1,5 milijuna eura iz gradskog proračuna. Među tim objektima su Gradska uprava, Društveni centar za mlade i knjižnica, zatim Dom kulture, Gradski muzej, Dom hrvatskih branitelja, 2 dječja vrtića. Na većini su stari prozori zamijenjeni novom PVC stolarijom s dvoslojnim staklom ispunjenim plinom argonom, a vanjska ovojnica dobila je toplinsku izolaciju od 15 cm kamene vune. Zimi se na taj način štedi znatan novac za zagrijavanje prostora, a ljeti je bolja zaštita od vrućine i pomoć u provjetravanju. Nama je ostalo još 8 objekata u vlasništvu grada Nove Gradiške koji nisu bili nepokriveni, koji su trošili struju iz javne mreže, gdje smo upravo na tih 8 objekata instalirali 8 fotonaponskih elektrana ukupne snage 100 kW. Preko puta je gradska vijećnica koju smo pokrili, s druge strane je društveni centar ili knjižnica koju smo također pokrili i evo, anulirat ćemo te troškove što nam je jako važno i bitno. Pogotovo u novo vrijeme
kad mnogi gradovi iz velikog poskupljenja i velike potrošnje rade rebalanse, povećavaju u proračunima iznose za energente, to se kod nas nije dogodilo. Bolje rečeno, svih tih 8 integriranih solarnih elektrana projektirano je tako da zadovoljavaju potrebe za električnom energijom zgrade na kojoj se nalaze. Inače je projekt Biosol Plus trajao od veljače do kraja listopada prošle godine. Vrijednost projekta je 338.999 eura i tu imamo isto 3 partnera. Grad Šabac i LAG Zapadna Slavonija uz grad Novu Gradišku. Projekt je sufinanciran iz Interreg IPA programa prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija. Znači, iznos za grad Novu Gradišku je 178.167 eura. Od tog iznosa polovicu nam sufinancira Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, a ostatak je financiran iz gradskog proračuna. Da pojasnimo, LAG Zapadna Slavonija, odnosno lokalna akcijska grupa, obuhvaća 10 jedinica lokalne samouprave i u svojem sastavu ima i Novu Gradišku, te još 9 općina, među kojima je i Stara Gradiška. Naravno, sve su u Brodsko-posavskoj županiji. Uz to smo dodatno i postavili punionicu za električne bicikle sa solarnom nastrešnicom, znači koja je samodostatna. Nalaze se u dvorištu gradske uprave. Električne bicikle koriste komunalni redari i drugi djelatnici tijekom terenskog rada i nadzora kao alternativno prijevozno sredstvo kojim se ostvaruju uštede. Primjerice, smanjuje se potrošnja fosilnih goriva i onečišćenost okoliša bukom. Nabavili smo električni automobil koji se koristi isključivo za potrebe gradskih službi, koji se puni na punionici koju smo isto tako instalirali iz projekta Biosol. A znači sva električna energija kojom se on puni, odnosno koja napaja punionicu, se dobiva iz fotonaponske elektrane koju smo isto tako izgradili iz projekta. Evo, tako da je to zapravo jedan lijepo zatvoren krug. Još je ostao društveni dom kojeg valja energetski obnoviti i na njega instalirati solarne panele. Gradska uprava prijavila je projekt njegove obnove radi sufinanciranja na natječaj Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Nadamo se da ćemo dobiti sredstva, u sljedećem proračunu smo to već osigurali sredstva, u nadi da ćemo dobiti i onda ćemo zatvoriti tu priču. Ali sad kad uzmemo plus i minus, mi smo gotovo grad bit ćemo grad sa 0 kuna ili 0 eura potrošenih za električnu struju, električnu energiju, s obzirom da sami proizvodimo za sve naše potrebe. I to je velika stvar za nas. No gradska uprava Nove Gradiške tu nestaje. Istražuje potencijale i ostalih oblika obnovljivih izvora energije, kao što su geotermalna, energija vjetra i ona biomase poput drvne sječke. Jer takva diverzifikacija lokalnih izvora energije nesumnjivo će pridonijeti energetskoj sigurnosti, ali i još boljim uvjetima rada i življenja.